Poštovani Hrvatice i Hrvati, želim ispred Veleposlanstva Republike Hrvatske pozdraviti prije svega naše drage goste iz Hrvatske, njih 13 dragovoljaca i veterana Domovinskog rata. Također želim pozdraviti naše drage goste, pripadnike argentinske vojske ovdje, saludo especial a miembros de Armada Argentina que son nuestros huéspedes aquí en Hogar Croata. I također želim pozdraviti sve vas koji ste došli danas ovdje družiti se sa našim dragim gostima koji su prevalili velik put da bi došli ovdje u Argentinu. Ja želim naglasiti samo jednu stvar koja je izuzetno važna za ovaj posjet ovdje. Naši dragovoljci i veterani Domovinskog rata nisu bili profesionalni vojnici kada je nastao rat u Hrvatskoj. To su sve ljudi koji su imali svoje privatne živote, svoje obitelji, mnogi od njih su bili mladi dečki, mladići koji su na poziv da se odazovu u obranu svoje domovine zdušno se tome pozivu odazvali i zapravo sami pristupali i bez da ih itko zvao braneći svoju domovinu. Danas ih imamo ovdje i oni će nam danas pričati o tim slavnim danima koji su donijeli, iznjedrili Hrvatsku državu. Ono što ja mislim da je izuzetno važno da su naši dragovoljci i veterani krenuli pričati priču o istini o Hrvatskoj. Dakle, ono što se stvarno dogodilo, činjenice, ono što je upisano u povijest Hrvatske države i bez priče, bez ponavljanja onoga što se dogodilo, lako se može dogoditi da se te stvari zaborave, a to se ne smije dogoditi. Zaboraviti našu povijest, slavnu povijest ne smijemo. Zato hvala vam što ste prevalili ovaj veliki put, što ste napravili odličnu organizaciju i krenuli upravo sa Argentinom. Zapravo vi ste već imali neka putovanja po Europi, ali izvan Europe Argentina je prva zemlja koju ste vi posjetili i gdje ćete imati predavanje o onome što se događalo. Ne samo u Buenos Airesu, nego još i u Kordobi i također u Rosariju. Ovdje s nama također je naš počasni konzul u Kordobi, gospodin Nikola Nakić, ja ga također pozdravljam, vidjela sam ga da je danas bio također i u crkvi. Neću oduzimati puno vremena našim gostima jer smo ovdje svi radi njih. Hvala vam još jedanput i čestitam vam na onome što ste postigli do sada u pripremama na ovom putovanju i također vam želim sve najbolje i u vašim budućim putovanjima i također u vašim budućim predavanjima, prezentacijama naše slavne povijesti. Hvala lijepo i dobrodošli.